Naši današnji gosti naravno vezani su također uz Irsku. To su članovi benda Sleep, Ivo Turk i Ivan Bilić. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. I Sean Honan, kojem je upravo ispala slušalica, ali dovoljno razumije hrvatski, gost iz Irske i predsjednik Hrvatskog irskog kulturnog društva. Welcome. Thank you. Sean, već 6 godina živite u Zagrebu, pa kako ste uopće došli u Hrvatsku? Zapravo prije nego što sam se preselio u Zagreb, ja sam živio u Londonu, ovdje sam se upoznao s Hrvatom koji mi je postao najbolji prijatelj i došao sam ga ovama posjetiti i odlučio ostati. Kako se Irac osjeća u Zagrebu? Doista volim Zagreb. Zagreb je sjajan grad. Imam sjajne prijatelje ovdje. Volim ljude ovdje, volim Zagreb. Način života koji je vrlo opušten i doista uživam. Često čujemo u Hrvatskoj usporedbe Hrvatske i Irske, od broja stanovnika, veličine pa nekakvom kulturološke usporedbe. Što biste vi rekli, koje su sličnosti, a koje različitosti? Mislim da su doista Hrvati i Irci vrlo slični. Očito te sličnosti postoje u smislu broja stanovnika, povijesti, veličine same zemlje, katoličanstva. I mislim da je pogled na život doista sličan. Što to znači to? Sličnosti postoje. Gajimo ljubav prema pivi jednaku ili... Istina je, i Hrvati vole pivu, vole piti, vole se zabavljati, tulomariti. Je li to razlog što je proslava Svetog Patrika već 4. godinu za redom toliko posjećena? Možda da nam kažete malo što će se sutra točno sve događati na Zrinjevcu? Mislim da je doista i zato popularno to slavlje i ljudi mi mnogo prilaze i govore mi da vole irsku glazbu, irsku tradiciju i zbog toga smo odlučili organizirati ovaj događaj, ovaj festival. I mislim da zapravo Hrvati vole bilo kakvu izliku za tulum i za zabavu. Što će se sve događati sutra, kad već tako volimo tulumariti? Dakle, isplanirali smo cjelodnevni festival koji sutra počinje u podne i traje do 9 navečer. Dakle, 8 različitih bendova će nastupati i to sa različitim tipovima glazbe, od one tradicionalne do rock glazbe. Imamo i irske plesače. I bit će to vrlo interaktivno, dakle ljudi se mogu pridružiti, mogu plesati s nama, mogu se uključiti u program i bit će to cjelodnevna zabava. Od tradicije do svega ostalog što se veze uz Irsku, poput pića naravno, i bit će zabavno. Kad smo već kod proslave, s nama su u studiju i članovi benda Sleep. Kako ste se vi zainteresirali za irsku glazbu? Vidim imate irske tradicionalne instrumente. Tako je, pa na to pitanje je dosta teško odgovoriti. U biti to je pitanje na koje je najteže odgovoriti. Teško je logično i racionalno odgovoriti na to pitanje. To je kao da se zaljubite u djevojku ili djevojka kad se zaljubi u dečka. Ne možete objasniti zašto se desilo. Desilo se jednostavno. Kako ste uopće došli u kontakt sa irskim tradicionalnim instrumentima? Pa teško to reći zapravo. Prvo ih je bilo jako teško nabaviti, ali kako se internet razvijao, onda se to preko interneta moglo kupiti. Pa zapravo sam ja sve svoje instrumente tako i nabavio. Ja inače sviram irsku frulu koja mi je prvi instrument. Danas ću svirati bouran, to je irski bubanj. Bouran? Da, bouran. Koja je razlika između nekakvog tradicionalnog irskog bubnja i... To je tradicionalni irski bubanj. I mislim svakodašnjeg onog na koji smo mi navikli. Velika je razlika, mislim, obično se pod osim u izgledu podrazumijeva set bubnjeva gdje imate više komponenti, a ovo je zapravo tip bubnja koji se naziva frame drum, koji zapravo potječe iz Sjeverne Afrike, a došao je u Irsku pomorskim putem dosta davno i prije svega je došao u jugozapadnu Irsku, u County Kerry, odande se proširio. Koliko uopće ima interesa u Hrvatskoj za irsku glazbu? Gdje nastupate, osim kad je proslava Svetog Patrika? Pa nema nekog pravila. Dakle, nastupamo najčešće naravno dan Svetog Patrika i period oko Svetog Patrika. To su dani kada smo najviše zauzeti, znači najviše posla ima oko tog datuma.
ali i ostatkom godine ima fešti, ima proslava, ljudi vole irsku glazbu, ona im je draga, brza je, vesela, zanimljiva im je i zbog toga ima svirki i tokom godine, osim dana Svetog Patrika i perioda oko Svetog Patrika. Kakva irska glazba, uostalom čut će i naši gledatelji. Evo, ja vam predlažem da odete možda do mikrofona, da se namjestite, da čujemo kako zvuči irska glazba. Što ćete samo odsvirati? Evo, samo kratko. Odsvirat ćemo jednu stvar koja se sastoji od dvije melodije. Jedna melodija je spora i zove se Hector the Hero, a druga melodija je tradicionalni irski reel, brža melodija i zove se Jenny's Chickens. Izvolite. Hvala. Ja ću za to vrijeme još Šona pitat. Šon, dolaze li prijatelji Irci sutra na proslavu Svetog Patrika u Zagreb? Tako je. Zapravo, moj otac mi je već došao u posjet i on dolazi ovamo svake godine, doista voli Hrvatsku i obično ovdje provede tjedan dana upravo oko dana Svetog Patrika. Eto, pozivamo još sve naše gledatelje, naravno, koji su zainteresirani da sutra dođu na Zrinjevac, prouče malo irsku kulturu, a prepustit ćemo dečkima iz benda Slip sada mikrofon. To je sad pljesak. Hvala dečki na ovom dašku Irske u hrvatskom, u zagrebačkom studiju. Hvala što ste došli nama u goste i naravno ponovit ćemo, svi koji žele čuti Ivana i Ivu mogu doći sutra na Zrinjevac i oni nastupaju, jel' tako? Tako. Šon, hvala i vama što ste došli. Što reći na kraju vama nego Slon Lat. Slon Lat. Doviđenja našim gostima. Mi iz Irske selimo u Turopolje. Ivanka Mazdrukijović pokazala nam je 5 najdržih mjesta u velikom